misije u Svjetskoj stoloteniskoj federaciji. Veliko priznanje za njega, a i velika čast za hrvatski stolni tenis, s obzirom da će Primorac sljedeće 4 godine biti član izvršnog odbora ITTF-a, gdje će predstavljati igrače. U Svjetskoj stoloteniskoj federaciji priprema se novi iskorak u popularizaciji stolnog tenisa, a koji je to, objasnio nam je naš sugovornik. Sad sam od 12. mjeseca predsjednik komisije za igrače unutar Svjetske stoloteniske federacije, automatski dopredsjednik Svjetske stoloteniske federacije, gdje stvarno ima dosta stvari za raditi, ima dosta stvari za popraviti što se tiče servisa za igrače, što se tiče, ne znam, detalja players lounge, znači tamo gdje se igrači odmaraju između mečeva, nagradni fond, igrači dosta plaćaju, hoteli su dosta skupi, a dosta igrači stvari plaćaju turnire iz svog džepa i plaćaju svojim novcem, nemaju podršku od federacije, a uvjeti su stvari, kako mi kažemo, accommodation costs su jako skupi i tu, mislim, gledam kako da pomognem igračima, naravno da se digne i nagradni fond koji je relativno mal i na istoj razini već dugi niz godina. A samim tim još ima puno stvari koje stolni tenis može napraviti u globalnom smislu, gdje je isto jedan dio moja zadaća kao dopredsjednika Svjetske stoloteniske federacije. Mislim da stolni tenis moramo napraviti puno atraktivniji, već se isto igra dugi niz godina. Neke promjene bi bilo dobro došle, jer čak bi jedan dijelo, ne znam, neke ideje su da se možda i poviši mrežica, da se ograniči broj igrača koji mogu nastupiti na jednom turniru, jer ljudima nije interesantno gledati da ne znam, igrači iz iste zemlje igraju polufinala, četvrtfinala, žele vidjeti raznovrsnost. Evo, prije 2 godine se dogodilo na velikom turniru u Bugarskoj, gdje se zadnjih 16 igračica je bilo, znači od osmine finala su bili 16 Japanki. To mislim da nije dobro za gledatelje i za stolni tenis. Tako da ima puno detalja koji se mogu napraviti. Jako sam motiviran, imam dobru podršku od predsjednika Svjetske stoloteniske federacije i od cijelog izvršnog odbora i ja se nadam da možemo napraviti puno stvari za dobrobit svjetskog stolnog tenisa. Jedan od zadataka Svjetske federacije je stolni tenis učiniti još atraktivnijim, kako bi gledatelji u dvorane došli u što većem broju. Postoji jedan problem, a to je da nemamo dovoljno gledatelja. Očigledno stolni tenis u ovom trenutku nije dovoljno atraktivan kao spektakl, znači mi moramo gledati kako da stolni tenis skratimo, da jednih predloga je bilo da se ne igra na 2 razlike u setu, da se završi set sa 11-10, da nema 2 poena razlike pri kraju seta, da se zadnji set igra do 7. Tako se igra u Rusiji gdje sam ja trener već 2 godine i mogu vam reći da je jako, jako dobro i puno interesantnije. Naravno, treba se ulagati u marketing, jer bio sam na velikoj simpoziju Međunarodnog olimpijskog odbora gdje i Međunarodni odbor olimpijski sport u stvari se susreće sa problemom atraktivnosti. Novi sportovi dolaze i nagrizaju ove stare tradicionalne sportove.